Hvala lijepo na pitanju. Da mi niste pitali, ja bih mimo svega ovog se referirala na to što se je dogodilo u sabornici. Dakle, taj revolt saborskih zastupnika nije bilo na način da ne želimo da premijer govori i da ne želimo da on govori, dakle on mora dati izvješće, nego je revolt bio na potpredsjednika Reinera koji je evidentno ogriješio se u poslovnik. Nije taj poslovnik Bog zna šta, ali on ima jasne elemente. Ti jasni elementi kažu da se daje prednost saborskom zastupniku u odnosu na druge govornike. Prema tome, apsolutno je jasno o čemu je riječ. Potpredsjednik Reiner se nije usudio ne dati riječ premijeru Plenkoviću. I apsolutno bi za to trebao snositi posljedice, ali budući da živimo u ovoj zemlji, bojim se da tome tako neće biti. Ali on bi trebao snositi posljedice. A sad malo o oštećenju na klupama. Dakle, kad želite u isti kontekst staviti aferu plin za cent, kad želite u isti kontekst staviti neke druge afere, onda tu kao pandan stavljate to, evo, saborski zastupnici su oštetili svoje klupe. I sad da budem do kraja sarkastična. Ako žele to napraviti, odlično. Onda bi trebali imati pravilnik o načinu korištenja saborskih klupa. Onda bi iza toga trebali napraviti javnu nabavu da dobijemo odgovarajućeg procjenitelja koji će procjenjivati kako su klupe oštećene. Onda bi trebalo usporediti klupe onih koji su lupali od onih koji nisu lupali, da li su isto oštećene. Da li je oštećeno drvo ili je oštećen samo lak i premaz koji je. I nekako procijeniti svako naše radno mjesto u Saboru na početku i na kraju mandata. Ja recimo kad sam nervozna, a to mi se zna desiti kad slušam nekog s govornice, onda vrtim s nogama, vrtim stolicom i sigurno je dosta oštećena i onaj tepih ispod mog mjesta. Možda sam previše u sabornici, pa je onda sam previše to sve zajedno oštetila. Dakle, kad ne želite razgovarati o stvarnim temama, onda izvučete van nešto što je tako, što je zapravo zgodno i nametnete temu jadnih zastupnika, jadnih i bijednih novinara kao što je i vas je, i medije je prozvao premijer i onda dajete temu oštećenih klupa. Stručne službe Sabora nisu ništa drugo niti mogle napraviti nego to odraditi i ići tamo i utvrditi pitanje i oni su se to ugradili, rekli su da to ipak treba neko stručnije pogledati. Dakle, imamo Sabor koji je oštećen u potresu. Vidite zgradu koja se djelomično raspada. Skoro pa je 4 godine od potresa, nije se uspjelo uopće doći ni do izvođača, ni se znat kad će krenuti tek do projekta, ali nam je sad prioritet, puno veći prioritet je nego riješiti aferu plin za cent ili neke druge afere. Prioritet su nam saborske klupe, pa